sam naredio još jednom. Zašto jesam naredio još jednom? O ne! O, zakašćujem nastavu. O ne! Evo ga, stavio sam like, pokazao sam pristan. Pa, to je to za danas. Ova zadaća do kraja dana. Ovo je izgleda lagano, napravit ću ja to kasnije. Lik, trebam pomoć. Reci da si napravi zadaću. Ne. Sranje! Nisam ni ja. Pa ti sam ostavio tu glumbu ka njima. To svinjo! Daj mi tu hranu. Daj, šta to izmići. Kakve su to dopuštene ili dozvoljene mjerne Da. granice? Na primjer, palac, stopa, lakat. Okej. Jedan zadatak i zadaća mi definitivno nije jasan. Iskreno, ne sjećam se, nijesmo to uopće radili. Gdje ću nasljednicu oko toga? Okej, onda... ništa od toga. Šta sad? Ko sad šalje zadatke u 3 pita?